الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je mjesec dobrih dijela, mjesec približavanja Allahu subhanahu wa ta'ala, mjesec rada za Allahovu vjeru, mjesec hizmeta islamu i muslimanima. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam najveći dobročinitelj je bio u mjesecu Ramazanu. Tokom svih ostalih mjeseci bio je veliki dobročinitelj, ali najveći bio je u mjesecu Ramazanu. U mjesecu Ramazanu vodio je mnoge bitke, oslobađanja, osvajanja. Isto tako i njegovi ashabi, njegovi plemeniti drugovi. Dragi brate muslimanu, sestro muslimanko, šta je s nama? Kakvi smo mi? U mjesecu Ramazanu i mimo mjeseca Ramazana, kada je riječ o učenju Allahove vjere, kada je riječ o radu za Allahovu vjeru, kakvi smo mi kada je u pitanju hizmet islamu i muslimanima. Stoga, dragi brate muslimanu i sestro muslimanko, kako bismo bili što bolji u mjesecu Ramazanu, a i nakon njega, kako bismo što korisniji bili sebi, svojoj vjeri, a i drugim muslimanima. U mjesecu Ramazanu, prije svega, iskreno se pokajmo Allahu subhanahu wa ta'ala za svoje prijestupe, za svoja loša djela, za svoje grijehe. Iskreno se Allahu subhanahu wa ta'ala pokajmo za naš prethodni život, život prije Ramazana. Kada se iskreno pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka se tragovi tog našeg pokajanja primijete na nama, na našim riječima, na našim postupcima, djelima. Neka se tragovi našeg pokajanja primijete na našem jelu, na našem piću, na našem imetku, na našoj porodici. Iskreno se Allahu subhanahu wa ta'ala pokajmo, pa nastojmo nakon pokajanja da govorimo samo dobro, da se ne upuštamo u loš govor, u besposlen govor, u govor u kojem nema ama baš nikakve koristi, ni dunjalučke, ni ahiretske. Nastojmo da nam jezik bude što vlažniji od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada šutimo, neka naša šutnja bude ispunjena razmišljanjem o Allahovim stvaranjima. Jedimo i pijemo samo ono što je dozvoljeno, samo ono što je halal, kako bismo se time odgajali na halalu i time se udaljavali od džehennemske vatre, kako bismo se time jačali za ibadet svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada se iskreno pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala, nastojimo da naše društvo bude bolje, družimo se samo s vjernicima, s onima od kojih imamo koristi i na dunjaluku i na ahiretu. Družimo se s ljudima koje, kada pogledamo, oni nas podsjete na Allaha subhanahu wa ta'ala. Oni nas svojim riječima, svojim dijelima, postupcima, svojim izgledom podsjećaju na Allaha i Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kada se iskreno pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala, popravimo svoj odnos spram naših porodica, spram naše supruge, naše djece, brinimo se i za njih. Za njih ćemo biti i itekako pitani sutra na sudnjem danu. Za njih možemo vrlo lahko odgorijevati ukoliko ne budemo ih popravljali. Ne budemo popravljali njihov din islam.
ne budemo li ih podučavali Allahovoj vjeri i tražili od njih da praktikuju Allahovu vjeru, znaj, dragi moj brate, sestro muslimanko, onaj koji se iskreno pokaje Allahu subhanahu wa ta'ala, uzvjeruje u Allaha jalla wa ala, zatim čini dobra djela, on čini time razloge, sebebe, da njegov prethodni život, njegova loša djela, grijesi budu zamijenjeni u dobra djela. Zato kada se čovjek iskreno pokaje Allahu subhanahu wa ta'ala, iskreno povjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, on ne kreće s nule, on ne otvara novu čistu stranicu svoga života, ne, već njegova loša djela, njegovi grijesi pretvaraju se u mnogobrojna dobra djela. Kaže jalla wa ala, illa men tabe wa amene wa amile salihan, fa ulaike yubeddilu Allahu sejiatihim hasanat, wa kana Allahu gafuran rahima. Ali onima koji se pokaju, koji uzvjeruju i koji budu učinili dobra djela, mi ćemo njihova loša djela zamijeniti dobrim djelima. Doista je Allah onaj koji mnogo prašta i onaj koji je milostiv. Nastoj da u mjesecu Ramazanu, ali i nakon njega, živiš novim, boljim životom, boljom vjerom u Allaha subhanahu wa ta'ala, boljim pridržavanjem za Allahovu vjeru, činjenjem i ispunjavanjem mnogobrojnih Allahovi subhanahu wa ta'ala naredbi, što većim ostavljanjem onoga što ti je uzvišeni Allah zabranio. Nastoj u mjesecu Ramazanu da češće prisustvuješ predavanjima islamskog sadržaja, da češće slušaš islamska predavanja, da više učiš svoju vjeru, da više učiš i proučavaš Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu, da više praktikuješ iz Allahove knjige i sunneta Allahovog poslanika alihi salatu wasalam u svome životu. Nastoj koliko si doista u mogućnosti da ti život bude bolji, da ti život bude nakon mjeseca Ramazana ispunjeniji Allahovom vjerom. To je, dragi moj brate, sestro muslimanko, dunjalučki džennet. To je džennet na dunjaluku. Onaj koji ne uđe u ovaj dunjalučki džennet, taj neće ući ni u džennet na ahiretu. Nastoj da u Ramazanu i nakon mjeseca Ramazana živiš u Allahovoj milosti, Allahovoj blagodati koja se zove din Islam. Kaže jalla wa ala, kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi fa bi dhalika fal jafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Reci, neka se zato Allahovoj blagodati i Allahovoj milosti raduju, to je bolje od onoga što oni gomilaju. U mjesecu Ramazanu, a i nakon Ramazana, vrati se sunnetu svoga voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, upoznaj se s njim dobro, upoznaj se sa životopisom svoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, nauči, spoznaj koliko se on žrtvovao i za mene i za tebe, da bismo uživali pravu vjeru, onakvu vjeru kakvu Allah dželle vala želi od nas, traži od nas, s kakvom je on, Allah subhanahu wa ta'ala, zadovoljan. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam sve nam je to dostavio, sve nam je to pojasnio. Upoznajmo se s njegovim sunnetom. Pa krenimo od najčasnije, najveličanstvenije stvari, najveličanstvenijog i najbitnijog pitanja u našoj vjeri, od tevhida, Allahove subhanahu wa ta'ala jednoće, kako je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam iskazivao tevhid u Allaha, iskazivao i potvrđivao Allahovu jednoću, pa budimo takvi i mi. Zatim nakon tevhida upoznajmo se s namazom Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam, pa ga obavljajmo onako kako ga je i on obavljao, jer je rekao sallu kema ra'aytumuni usalli, klanjajte onako kako ste vidjeli mene da klanjam. Zatim nakon namaza upoznajmo se sa svim ostalim ibadetima, kako, na koji način praktikovao ih je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Također upoznaj se
i sa sunnetom njegovih pravednih halifa Ebu Bekra, Omera, Osmana i Alija radijallahu anhum ajma'in, jer je njihov sunnet sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kako je rekao vjerovjesnik alaihi salatu wa salam, doista onaj koji bude živio nakon mene, zapamtit će i vidjet će, doživjet će mnogobrojna razilaženja. Zato se držite moga sunneta i sunneta mojih upućenih pravednih halifa. Držite se toga, prihvatite se zato kao što se kutnjacima prihvatite za nešto čvrsto. Kako bi bio na uputi sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, daj mu prednost nad svim ljudima, mako oni bili. Pokoravaj se Allahu i Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njima dadni prednost nad svim drugim ljudima. Rekao je Allah subhanahu wa ta'ala, قُلْ أَطِيُوا اللَّهَ وَأَطِيُوا الرَّسُولِ, reci pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. فَإِنْ تَوَلَّوْ فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِلْتُمْ وَإِنْ تُطِيُوا تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينِ, reci pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku, a ako se okrenete od toga, od pokornosti Allahu i poslaniku, onda dobro znajte da je njemu poslaniku naređeno da čini ono što mu je naređeno, a vama je naređeno da činite također ono što vam se propisuje. Pa ako nećete, onda znajte da je na Allahovom poslaniku bilo samo da dostavi. On vas ne može uvesti u Allahov vjeru, on vas ne može ugoniti, na njemu je bilo samo da dostavi, ali ako mu se budete pokoravali, znajte da ćete biti na pravom putu. Znajte da ćete biti na uputi. Nastoj, dragi moj brate, u mjesecu Ramazanu da se posvetiš što je god moguće više Allahove knjizi, Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da ih učiš, iščitavaš, razumiješ, spoznaješ, praktikuješ u svome životu i nastoj biti nakon mjeseca Ramazana iskreni sljedbenik Kur'ana i sunneta, jer je to ono na čemu se gradi naša lijepa vjera, din Islam. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da budemo od onih koji će se iskreno pokajati u ovom mjesecu Ramazanu, uzvjerovati u Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako treba, onako kako je u njega vjerovao i njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, učiti Allahovu knjigu i učiti sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i biti od Allahovih robova koji će hizmetiti Islamu i muslimanima. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahumma ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.